Ovo je prostor od 11 kvadrata koji bi uskoro trebao postati soba za blizance Filipa i Patrika. Bila bi to posve uobičajena priča da nije riječ o hrabrim palčićima koji su prerano došli na svijet, ali su se uspjeli izboriti za život. Ni tu njihovim teškoćama nije bio kraj. Godinu dana kasnije ostali su bez oca, pa o njima skrbi samohrana majka. Poslali su pismo i pozvali nas u pomoć. Životna priča malenih blizanaca sve nas je dirnula i nismo htjeli zatvoriti oči na njihovo pismo. Uredit ćemo im sobu tako da im odgovara sada, a i za koju godinu kada krenu u školu. Sobu smo u potpunosti ispraznili i krenuli na posao. Usku i dugačku sobu morat ćemo osmisliti tako da smjestimo 2 kreveta, radne stolove i ormare. Biće potrebno izraditi namještaj prilagođen prostoru, ali i njihovim potrebama. Evo, sobu smo ispraznili, sad je sve spremno za novi početak. Dakle, najviše volim kad su prostori potpuno prazni pa možemo projektirati što god želimo. Sad vi sa vašim željama, dečki što žele? Pa moja je želja normalno da budu kreveti za dečke, 100. Oni imaju sad 4 godine i brzo će doći vrijeme škole. Pa bi onda htjela isto da imaju stolove gdje mogu pisati. Njihova je želja, to je njihova jedina želja, da na zidu bude lik iz crtanog filma Hlapić. Naravno, Hlapića žele svi klinci. Ok, mi ćemo krenuti od Hlapića, on će nam biti nekakva osnovna tema, a onda ćemo vam sve isprojektirati, nacrtati. Vi ćete doći pogledati, odobriti, zavrćemo materijale. Jedva čekamo da to bude gotovo. Malo. Mirjana i njezin tim odmah se bacaju na posao. Prostor za skladištenje, 2 ležaja, ormar, radni stolovi i police, sve to treba nekako stati u sobu i pritom izbjeći pretrpanost. Iako mališani još ne idu u školu, treba razmišljati dugoročno. Izradit ćemo stol u L obliku da obojica mogu učiti. Od kreveta na kad smo odustali, izradit ćemo 2, jedan kraj drugoga. Ispod jednog smjestit ćemo prostor za skladištenje. Svijetle zidove sobe krasit će dječacima omiljeni lik, šegrt Hlapić. Za to će se pobrinuti Anita. Za ovu sliku bit će mi dovoljno samo 3 sata, zbog toga jer koristimo akrilne boje, zbog toga će i slika biti brzo suha. Eto, nadam se da će dečki uživati u Hlapiću. U dječjoj sobi za naše blizance koristili smo 3 vrste iverala kako bi soba bila živahna i razigrana. Također koristili smo svu potrebnu opremu da bi soba imala potpunu funkcionalnost. Između ostalog ljestve za krevet na kat, ogradicu za gornji ležaj na krevetu na kat, a ručkice smo stavili potpuno ugradbene kako bismo bili sigurni da se nijedno dijete u igri neće ozlijediti. Montaži novog namještaja bliži se kraj. Dečkima i 100 mlama potrebno je svega 3 sata. Siva, zelena i boja prirodnog drveta siguran su izbor primjeren dječacima svih uzrasta, pa ne morate brinuti hoće li vaše dijete sobu prebrzo prerasti. Preostaje nam još postavljanje viseće police, tepiha i radnih stolica. Izradili smo ove zanimljive police na koje će Filip i Patrik uskoro kada krenu u školu moći odlagati svoje knjige. Umjesto da cijeli ormar bude uobičajen, dio je iskorišten za ladice, gornji dio za odjeću, a donji za skladištenje. A dodatan prostor za skladištenje nalazi se ispod jednog kreveta. Na taj način izbjegli smo klasični krevet na kat, a osigurali smo dovoljno prostora za skladištenje svih njihovih stvari i oslobodili smo ovaj centralni dio za prolaz. Iako im je igra sada najvažnija, već za godinu, 2 to će zamijeniti školske obveze, a umjesto igračaka police će krasiti mnoštvo knjiga i bilježnica. Evo dečki, soba, ajmo. To je vaše, dečki. Da, to je vaše. Evo Mirjana.
Ja mislim da se njemu već sviđa. Da. On bi htio gore, hoćeš da ga da. popnem? Odi mačak, dođi ga. Opa. Odi, pa bravo. Evo, sada vidiš u živo sobu, vidjela si cijelo vrijeme si gledala dok smo uređivali, ali nacrte si sve vidjela, ali ovo je uživo vjerojatno potpuno drugačije. Da, ostali smo bez riječi. Kakav ti je dojam? Iskoristili smo svaki kutak, pokušali smo napraviti stvarno onako da dečki dobiju sve što su trebali u ovoj sobi. Evo već vidim da će biti borba ko će biti na gornjem krevetu, ko će na donjem. Imate ormar za sobu, imamo ovdje ladice, imamo ovdje još police, tako da stvarno će im stati sve. Imamo 2 stola, nadam se da smo napravili dobar posao. Imamo sve. Mi smo oduševljeni. Mislim da se njemu najviše sviđa.